pozdrav svima iz slagalice. Dobrodošli natrag u našu novu video seriju. Svaki tjedan savjet jedan. Evo u drugom smo tjednu i za vas sam pripremila savjet broj 2. On se isto tako kao i prvi savjet tiče organizacije vremena, planiranja i nečega što biste trebali prihvatiti i pokušati pretvoriti u svoju novu, bolju, dobru, zdravu naviku. Moj savjet glasi jutarnja rutina. Međutim, unutar te jutarnje rutine konkretno vam savjetujem da uvedete nešto što se zove vrijeme za sebe i to isključivo ujutro. Za početak to može biti svega 15 minuta. Dakle, govorimo o ranijem ustajanju, ranijem ustajanju do maksimalno 30 minuta. Podrazumijeva se da imate mir, dakle vrijeme dok još nije počeo standardni moving u kući, buđenje, alarmi i sve ostalo. Vrijeme u kojem ćete odabrati ne popiti kavu stojeći i žureći i tražeći ključeve, oblačeći sebe, dijete, vičući, tražeći stvari i tako dalje, već ćete ju popiti sjedeći, u miru, kraj možda otvorenog prozora, evo proljeće je, dakle udahnut ćete svježi zrak ujutro, promisliti o prethodnom danu, isto tako i baciti zadnji pogled, ne prvi nego zadnji, na svoju dnevnu listu, 3 do 5 najvažnijih stvari u danu koje vas čekaju. I ono najvažnije, ući u dan, pogotovo ako se radi o radnom danu, o zahtjevnom danu, mirniji, bez stresa, sa strukturiranim nekakvim već planom pred sobom, jer ste početak dana zapravo posvetili samo sebi, svojim mislima i svojim osnovnim željama, planovima i ciljevima za taj dan. Dakle, ustanite ranije, samo malo ranije, posvetite to vrijeme samo sebi, provedite ga uz 2-3 stranice dobre knjige, pripremite se za dan pred sobom i budite ustrajni u tome da to postane vaša nova, bolja navika. Lijepi pozdrav svima iz slagalice i vidimo se opet sljedeći tjedan.